Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Nismo još službeno proglasili kraj pandemije COVID-a, a u Europi već prijeti nova zarazna bolest. Riječ je o majmunskim boginjama. Već sada je zabilježeno više od 100 slučajeva zaraze u 15 zemalja. U Hrvatskoj za sada nema oboljelih. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo umiruju javnost. Ako bolesti dođe u našu zemlju, neće biti velikog širenja, eventualno nekoliko slučajeva. No ovo nije nešto oko čega bi se opća populacija trebala brinuti. Riječ je o bolesti čiji je prijenos slabiji sa oboljele osobe na zdrave. Potrebno je dakle, nekakav kontakt sa tim kožnim lezijama ili respiratornim putem, ali nije ta vrsta prijenosa takve razine kao COVID-19. Riječ je o dakle, općoj simptomatologiji, umor, povećani limfni čvorovi, povišena tjelesna temperatura uz makulopapulozne i pustulozne lezije, promjene na kožama. Kasnije to može ići i do encefalopatije i kažem smrtnost je 4%, znači od 100 oboljelih 4% prema podacima iz afričkih zemalja umre. Ono što možda je još zanimljivo za istaknuti da je to bolest koja je primarno kod nekakvih vrsta vjeverica, glodavaca u Africi, prešla je na majmune, kasnije na čovjeka. 27. Toliko se ukupno prometnih nesreća dogodilo na našim prometnicama prošli tjedan. Za vikend samo u dva dana njih 13. Izvijestila je to Policijska uprava Brodsko-posavska na svojoj redovitoj konferenciji. Ukupno su 4 osobe zadobile teške tjelesne ozljede, a veliko je to povećanje u odnosu na tjedne prosjeke. Prva teška prometna nesreća dogodila se u Podvinju, gdje je stradala 25-godišnjakinja na kvadu. Druga nesreća s teškim posljedicama dogodila se u Gornjim Crnogovcima. Policijski službenici su utvrdili da je 25-godišnjak upravljao osobnim automobilom pod utjecajem alkohola s 1,42 promila. Nije bio vezan prilikom vožnje zaštitnim sigurnosnim pojasom. Upravljao je osobnim automobilom pod zabranom. Nadalje, zbog neprilagođene brzine u zavoju, sletio je s kolnika, automobil se potom u daljnjem kretanju i prevrtanju zaustavio na poljoprivrednoj površini. Evo, kao što sam rekla, oba dvoje su teško ozlijeđeni, pružena im je liječnička pomoć u bolnici u Novoj Gradiški i Slavonskom Brodu. Protiv oboje policija podnosi prekršajne prijave. Ženski vokalni sastav Ad Astra publici je u Franjevačkoj crkvi Presvetog Trojstva predstavio se koncertom sakralne, klasične i suvremene glazbe. Riječ je o njihovom prvom cjelovečernjem koncertu nakon 2 godine. Pandemija i zabrana okupljanja ostavile su traga na djelovanju i ovog amaterskog zbora. Trenutno sastav broji 11 članica i većina od njih ima dugo pjevačko iskustvo. Osnovan je 2009. godine i od tada su stalne sudionice gradskih manifestacija, promocija i koncerata. Koncert u crkvi izvele su uz pomoć glazbenika iz Slavonskog Broda i Osijeka. Odabrali smo, znači, od baroka klasične glazbe, pa mogu reći do modernih skladatelja koji su izuzetno zahtjevni za izradu, i evo u suradnji sa gudačkim kvartetom i flautom i klaviriste, dvoje klavirista imamo, oni su nam u biti u pratnji kao gosti. Završnica je prvenstva u gotovo svim ekipnim sportovima, pa su tako i u košarkaškom klubu Brod završili ovu za njih bogatu sezonu svim natjecanjima u kojima nastupaju njihove uglavnom mlađe kategorije. S obzirom da su kadeti Broda, koji su 2005. godište, ostvarili plasman na završnicu Kupa regije, klub se prijavio za organizaciju završnog turnira, koju je i dobio. Za kadete košarkaškog kluba Brod nastup u Kupu regija je utješno natjecanje iz razloga što se pokraj osječkih vrijednosnica nisu uspjeli plasirati u jedinstvenu Hrvatsku ligu. Na domaćem terenu momčad Krunoslava Rimca imala je ambiciju za što bolji rezultat, te su se na kraju morali zadovoljiti s trećim mjestom, što je sasvim dobar učinak. Ostaje žal za polufinalom utakmicom protiv Zagrebačke Mladosti,
u kojoj su poraženi sa 68-63, premda su na početku utakmice imali prednost i do 15 koševa. U utakmici za treće mjesto protiv Dubrovnika, koji je u polufinalu uvjerljivo poražen od Dinama iz Zagreba, mlađi Brođani došli su do pobjede sa 65-55 u utakmici u kojoj su imali vodstvo od početka pa do kraja. Pa je, evo, jučer smo otvorili prvu četvrtinu odlično, znači kontrolirali rezultat, međutim desio se pad koji na kraju nismo uspjeli nismo se uspjeli vratiti iz toga, tako da meni stvarno, ja sam sretan što smo dan završili pobjedom i osvojili treće mjesto, to je jako bitna stvar za nas, za dečke, za klub. Do kraja dana očekuje nas većinom sunčano, te vrlo toplo i ponegdje vruće vrijeme. Vjetar će biti slab do umjeren, jugoistočni i istočni, a najviša dnevna temperatura zraka od 26 do 31 Celzijev stupanj. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.